Dobar vam dan. Ja sam Maja Lipovščak, a vi gledate Agrokulturu. Iz ovotjedne emisije izdvajamo. Pogledajte drugi dio priče sa 26. jesenskog međunarodnog sajma u Gudovcu. U Dalmaciji 10% veći prinosi grožđa nego prethodne godine. Bili smo u Slavoniji na berbi jabuka. Prošlog vikenda u Gudovcu se odvijao najveći poljoprivredni sajam u regiji. Pogađate, riječ je o jesenskom međunarodnom bjelovarskom sajmu i to 26. zaredom. U prošlotjednoj emisiji prenijeli smo vam riječ ministra s otvorenja, a danas ćete imati priliku pogledati prilog o označavanju svinja. Svinjogojska proizvodnja, iako izuzetno teška i zahtjeva puno odricanja i truda, može se vrlo lako prilagoditi kretanjima na tržištu. Nije teško ni utjecati na proizvodnju. Naime, zahvaljujući visokoj plodnosti, broj svinja može se brzo povećati, a u nepovoljnim uvjetima smanjiti. Postoji i hrvatski uzgojni program koji se temelji na činjenici da ga zbog svoje jednostavnosti mogu koristiti i mali uzgajivači i proizvođači. Tu su i neke obveze uzgajivača, poput obveznog označavanja i registracije svinja, inače uspostavljenog na temelju europskog propisa koji je u potpunosti prenesen u hrvatsko zakonodavstvo. Jedinstveni sustav označavanja podrazumijeva označavanje svake svinje ušnim markicama ili tetovirnim brojem, a na vrata je došao i novi sustav označavanja izvornih pasmina svinja. Taj sustav uzgajivačima neće puno promijeniti, osim što će primjerice markice imati već otisnut broj. Druge su promjene koje ne vide, a to su promjene unutar sustava, unutar načina dodjele brojeva. Uvodi se jedinstveni sustav dodjele brojeva za bilo koji dio Hrvatske, što do sad nije bio, nije bila situacija, jer je Hrvatska podijeljena bila na nekoliko uzgojnih organizacija, tako da se moglo dogoditi da se u pojedinim organizacijama pojave isti brojevi za životinje. Ne znači ovaj sustav da su podaci pobrkani ili da ih nema. Pomoći će naime uzgajivačima, posebice onih pasmina kojih bi u budućnosti trebalo biti i više. Znaju se i sad stvarni podaci, ne dolazi ni sad do mogućnosti zamjene životinja, ali to na neki način buni uzgajivače i teže prate situaciju sa svojim životinjima, naročito je to kod Crne Slavonske izraženo, gdje je broj grla i najveći. Sam sustav označavanja stroži je kod izvornih pasmina, poput Crne Slavonske i Turopoljske svinje. Pasmine su to koje po proizvodnim parametrima ne mogu komparirati s modernim pasminama i hibridnim svinjama, no karakteriziraju ih izuzetno skromni uzgojni sustavi, dobro zdravlje, otpornost i dugovječnost. I ovdje se ne radi o onom obveznom označavanju svinja farmskim brojem, ovo je nadgradnja i vrijedi samo znači za uzgojno valjane životinje. Sustav je različit. Znači sustav je različit, znači svaka uzgojno valjana životinja mora biti označena i unutar označavanja farmskim brojem. Ovo je, kao što sam rekao, još nadogradnja, znači ti brojevi su vezani za matične knjige koje se vode za uzgojno valjane svinje. Znači i dalje kroz te brojeve je kompletna priča njihovog porijekla, rodoslovlja, proizvodnje, znači sve je vezano uz taj broj koji životinja dobija. Stoga, zaključno, izuzetno je važno za uzgajivače znati čemu služi novi sustav označavanja izvornih pasmina svinja. Zašto je nama važno da imamo rodni list i da imamo ovoga, jel, zato je važno da bi mogli pratiti ovoga, osobito kod izvornih pasmina kojih je malo, da bi izbjegavali uzgoj u srodstvu, da bi radili na unapređenju pasmine. Mi moramo točno znati, znači cijela priča počinje kod identifikacije životinja, da bi mogli dalje znati i planski sparivati životinje, znati što ostavljati za daljnji uzgoj i kako uzgoj unapređivati. Inače, pasmine poput Crne Slavonske i Turopoljske svinje zbog svojih genetskih karakteristika imaju poseban značaj u očuvanju biološke raznolikosti, a njihovo očuvanje je obuhvaćeno i nacionalnim programom očuvanja izvornih i zaštićenih pasmina domaćih životinja. Dvije su priznate izvorne pasmine za sad, a to su Crna Slavonska i Turopoljska svinja. Jedna pasmina, evo baš ovih dana, ja mislim da će se i završiti ta priča, je u postupku priznavanja, to je Banijska šara. Ona je izrazito pasmina lokalna, izrazito lokalnog karaktera, znači uzgaja se na Banovini uglavnom i njezin uzgoj neka formalan je star tek nekoliko godina, znači početci tog uzgoja, iako njezino nastajanje po dokumentaciji datira unatrag 200 godina. I četvrta nije naša izvorna pasmina, to je mangulica.
Znači, uzgoj se unatrag par godina opet i kod nas oživio. Vjerojatno i na temelju priče o zdravom kolesterolu i tak dalje. Mađari su napravili dobru priču na tome, a i Srbi isto tako. A i ako gledamo Crnu Slavonsku, ona je praktički nastala na podlozi mangulice, odnosno lasasta mangulica je učestvovala u stvaranju Crne Slavonske. Naše. Znači, najbrojnija je Crnoslavonska koja broji nešto preko 2000 krmača, a onda dalje slijede mangulica i turopoljka sa nekih 150 grla i vaniska je tu negdje ispod 100. Brojni su farmeri, nažalost, zatvorili svoja vrata i odustali od proizvodnje. Potrebno je stoga dati im poticaj, kao što to primjerice čini grad Bjelovar, koji je početkom ove godine u suradnji s Agronomskim fakultetom Sveučilišta u Zagrebu krenuo u projekt Unapređenje svinjogojske proizvodnje na području grada Bjelovara. Želja je tim projektom povećati broj stada svinja, pasmina uključenih u hrvatski uzgojni program, povećati broj grla svinja u stadima, poboljšati proizvodne rezultate u uzgoju rasplodnih svinja te educirati uzgajivače. U projekt su uključena 4 obiteljska poljoprivredna gospodarstva na kojima se vrši istraživanje, a treba reći kako će se na osnovi ukupnog broja OPG-a koji se namjeravaju baviti svinjogojstvom izrađivati potpore grada Bjelovara u svinjogojstvu za iduću godinu. I dalje ostajemo u Gudovcu. Petrokemija, naš najveći proizvođač mineralnih gnojiva, u Gudovcu je predstavila novu aplikaciju. U idućim minutama pogledajte o čemu je riječ. Kada sijati, čime i koliko gnojiti, te kakva zaštitna sredstva i kada upotrijebiti, informacije su koje poljoprivrednici mogu dobiti putem digitalne platforme e-Petrokemija. Aplikacija je to koja poljoprivrednicima pruža niz korisnih informacija i alata, pomoću kojih će na jednostavan način moći optimizirati korištenje mineralnih gnojiva, tako da u konačnici omjer uloženog i dobivenog bude što povoljniji. Aplikacija se zove kalkulator gnojidbe i kako sam naziv sugerira, znači služi za izračun potrebne količine mineralnih gnojiva koje poljoprivrednik treba primijeniti u svojoj biljnoj proizvodnji. Trenutno kalkulator obuhvaća 20 poljoprivrednih kultura. To su sve vodeće kulture iz područja ratarstva, voćarstva i povrtlarske proizvodnje i mi ćemo svakako gledati da i proširimo na ostale kulture, odnosno za izračun potrebnih količina gnojiva u njihovoj gnojidbi. Aplikacija će poljoprivrednicima pojednostaviti život. U skladu s tim lako je i doći do nje. Čulo se na predstavljanju e-Petrokemije na 26. jesenskom međunarodnom bjelovarskom sajmu. Oni mogu na dva načina pristupiti aplikaciju. Preko interneta, znači iz udobnosti svoga doma. Spoje se na stranice Petrokemije, na gore na zaslonu će im biti kružić e-Petrokemija i klikom im se otvara preglednik, odakle oni mogu koristiti kalkulator i sve od ostale benefite Petrokemija platforme, a drugi način je, znači, što je možda poljoprivrednicima značajnije kada oni rade na polju, kada su pokretu u poslovima svojim, znači spajanjem i skidanjem sa Google Play trgovine, ukucavanjem u polje e-Petrokemija mogu skinuti na svoje pametne mobitele i u svakom trenutku spajati se na aplikaciju i dobivati savjete koji će im pomoći u njihovom poslovanju. U 50 godina postojanja Kutinska je Petrokemija poljoprivrednicima putem svog proizvodnog asortimana ponudila niz proizvoda i usluga. Ova je aplikacija stoga korak s novim vremenima i novim tehnologijama. Mi smo ove godine pokrenuli ovaj projekt, platformu koja zove e-Petrokemija i koja u stvari se razvija. Radimo je sa našim stručnjacima, okupili smo mladi tim ljudi, radimo je sa tvrtkom Agriri, poznatom startup tvrtkom iz Hrvatske. I ideja platforme digitalne Petrokemije je u stvari da se spustimo direktno do naših poljoprivrednika, do naših proizvođača, da im ponudimo naše znanje, naše savjete, da to digitaliziramo i da omogućimo suvremeni razvoj poljoprivrede koja teži ka optimizaciji proizvodnje, ka visokim prinosima i ka novim tehnologijama. Ovom platformom, koja se evo već može preuzeti za uređaje iOS i Android uređaje sa Google Store-a, sa Apple Store-a i Google Play-a, dakle, aplikacija na početku omogućava savjete za gnojidbu, aplikacija omogućava putem kalkulatora gnojidbe davanje svih informacija koje su potrebne, daje naše cjenike, daje ostale druge informacije o našim proizvodima, a u razvoju platforme će doći drugi moduli. Tako da naš poljoprivrednik na zaslonu svog pametnog telefona
može dobiti sve kontakte, može naručiti gnojivo i može kupiti u budućnosti, ali puno je važnije znanje. Dakle, Petrokemija želi direktno raditi sa proizvođačima i želim dati znanje da svi zajedno napredamo i razvijamo se. Petrokemija se može pohvaliti izuzetnim rezultatima. Tako je proizvedeno čak 50 milijuna tona mineralnih gnojiva. Odgovara to broju od 2.222.222 kamiona gnojiva, što je dužina od 40.000 km, čime je spojen puni krug oko zemljine kugle. Ove godine dalmatinski vinogradari zadovoljno trljaju ruke. Prinosi u njihovim vinogradima ove su godine 10% veći nego što je to prosječno. Ove godine dakle očekuje se izvrsna berba grožđa od koje će dobiti izuzetno kvalitetno vino. Lani je golema suša smanjila urod grožđa u cijeloj Dalmaciji za gotovo trećinu, no podignula je kvalitet uroda. Ova godina vinogradarski i vinarski puno bolje od prošle. Ove godine očekuje se negdje za 10 do 15% u prosjeku prinos veći nego što je prosječan prinos. Prošle godine je bio on negdje manji od 20, pa tak negdje i do 40%, tako da očekujemo znatno bolju godinu usporedbu sa prošlom. Ukoliko ostane još ovih dva tjedna negdje ovako suho, vruće, toplo vrijeme, mi ćemo imati zaista izvanrednu i kvalitetu grožđa. Očekuje se dakle odlična berba i samim tim i odlična vina po kvaliteti. Dobri vremenski uvjeti ove su godine pomagali vinogradarima, tako da se nisu pretjerano borili s bolestima i štetnicima. Upravo zbog takvog vremena kvalitetnoga, dobroga za odlične insolacije nema zamijećenih većih problema, osim što se pojavljuju neki novi štetnici, o čemu će također biti riječ na Sabatini, koji mogu ugroziti dosta vinovu lozu, ali za sada, evo, bar u području Dalmacije i na općenitom planu ne bilježimo veći problem, nego bilježimo, nažalost, mikrolokacije koje mogu eksplodirati u negativnom smislu. Ove godine najveći problem pričinjala je takozvana zlatna žutica. To je bolest koju širi američki cvrčak, te ukoliko se na vrijeme ne poduzmu odgovarajuće mjere, ubrzo poprima razmjere epidemije, uzrokujući velike gospodarske štete koje se očituju u gubitku uroda i propadanju zaraženih trsova. I o zlatnoj žutici vinari i vinogradari raspravljat će novogodišnje Sabatini u studenom u Malom Lošinju. Tek se otkriva način kako riješiti problem koji on uzrokuje i zbog toga će biti neke od tema i rasprava posvećeno njemu. Radi se o tome da praktično se sasuši cijela vinova loza i da su velike štete, neki uspoređuju sa opasnošću kao što je filoksera nekad bila, tako da on može uzrokovati tako velike štete za vinograde. Prvi nalaz zlatne žutice vinove loze u Hrvatskoj potvrđen je 2009. godine u Karlovačkoj županiji. Do kraja 2016. zlatna žutica je pronađena u vinogradima u Istarskoj, Karlovačkoj, Zagrebačkoj, Koprivničko-Križevačkoj, Sisačko-Moslovačkoj, Bjelovarsko-Bilogorskoj, Varaždinskoj, Krapinsko-Zagorskoj, Međimurskoj i Vukovarsko-Srijemskoj županiji. Zbog intenzivnog širenja zlatne žutice i trajnih gubitaka svakog zaraženog trsa, Ministarstvo poljoprivrede propisalo je naredbu o mjera za sprečavanje širenja i suzbijanja zlatne žutice vinove loze. Kad se laboratorijskom analizom potvrdi zaraza uzročnikom zlatne žutice vinove loze, ministar poljoprivrede određuje demarkirano područje odlukom o određivanju demarkiranih područja u kojima se provode mjere sprečavanja širenja i suzbijanja štetnog organizma. Slijedi kratki predah. Vraćamo se odmah. U Slavoniji berba jabuka krenula ranije nego ikada. Sorta Gala u nekim voćnjacima već je obrana. U tijeku je berba zlatnog delišeja. U Hrvatskoj je pod nasadima jabuke oko 5000 hektara. Ove godine očekuje se urod veći od 110.000 tona. Proizvođači jabuke ističu da je godina plodna i rodna. Kod poznatog jarminačkog proizvođača Miroslava Kulića Gala je pobrana, a ubrano je 22 tone. I ostale sorte dobro su rodile. Sve je mahom prva klasa. Ovako radno kod Kulićevih je od početka kolovoza. 22 tone sorte Gala je ubrano i predano.
Tako da, ubrane, predane, ali nisu naplaćene, ali dobro, mada će biti naplaćene. To je mladi nasad, to mu je prvi rod i evo, zadovoljan sam s time. Jabuka je odlična, evo kao što vidite, beremo samo prvu klasu i normalno ono što je za industriju kasnije, super, sve sorte su dobre, zadovoljni smo, jer unazad tri godine stvarno bilo dobro. Prošle i pretprošle godine kako su ostatak Europe poharali tim razevi, kod nas hvala Bogu nije bilo, tako da smo zadovoljni. Konačno je kao nešto krenulo. Užurbano krećemo sa berbom zlatnog, da pošto je i cijela godina je malo ranija, pa je tako i zlatni došao. Nisam ga radio zadnje dvije zaštite, tako da je može ići prilikom berbe, odmah može ići na police. Znači nema nikakvih ostataka u sebi, pesticida, fungicida i ostalih. Rod odličan? Rod je odličan, evo. Kamera može snimiti, rod je odličan. Biće kao prošle godine, možda čak malo i bolji rod. Uglavnom prva klasa? Da, da, prva klasa. Isključivo se bavimo proizvodnjom prve klase. Radno će biti u voćnjacima sve dok se sve sorte ne poberu, a to će biti do polovice studenog. Ide posao. Lijepo nam je vrijeme, hvala Bogu, pa onda fino sve stignemo na vrijeme obrati jabuke, koje su stvarno sada prekrasne. Šta nisu lijepe? Ovako, moraju biti veličine, moraju biti zdrave. Duška na vaučere kod Kolićevih radi već 10 godina, Ivana pak 4. Obje ni ne pomišljaju na druge poslove. Ovo je, ističu, njihova druga obitelj. Jesmo. Stvarno smo velika obitelj. Prava. Njima bi se zahvalio. Evo, čitavu godinu smo tu zajedno. Imao sam svatove, bili smo i svi u svatovima. Znate koliko vam to znači kad vam dođe radnik u svatove. Danas utočemo mi možda ne baš kod njihove djece otići i opet će biti dobro. Znači, kao jedna zajednica, kao jedna velika obitelj treba funkcionirati svaki posao u svakom sektoru. Znači, ne samo poljoprivredi. Ja bih preporučila svima koji mogu i koji imaju perspektive da rade takav posao, da ipak malo pogledaju kako su oni stvarno ljudi za primjer. I to ne samo kao poslodavce u odnosu prema radnicima, već i kao proizvođače za čiju se kvalitetu jabuke čulo i van granica Lijepe naše. Tom više vodi, kako bi rekla, administraciju oko prodaje i to. Ja sam non stop ovdje s radnicima u voćnjaku, eto, dogovaramo se oko svega, zovemo se po cijele dane šta treba, pogotovo sad kad je berba, onda je stvarno od jutra do mraka. Meni je najljepše sjesti u kombi s radnicima i ujutro ići na polje. To mi je nekako ono, to mi je vrh, evo. Znači, da nešto sam stvorio, neko si je kod mene zaradio, zaradio sam i ja i svi skupa, i država je zaradila i svi skupa, nam je dobro. Ja nisam gazda, ja sam radnik. Mi smo u voćnjaku svaki dan, osim recimo nekih praznika i to, a ovako smo svaki dan. Ulaganja su jako velika, ja sad u ciframa to brat vodi, ja to ne znam točno, ali jako velika su ulaganja. Radnici konstantno, znači, zaštitna sredstva, gnojidba, kosidba, sve to, ova mreža se zatvara, otvara poslije, sve to iziskuje jako velike troškove. I upravo s takvim promišljanjem da plodove možeš brati isključivo radeći i uvažavajući drugoga radnika, možeš i uspjeti, kao što je na voćarskoj pozornici uspio i ovaj mladi Jarminčanin. Trenutačno raspolaže s 43 hektara nasada jabuke. Ovo proljeće smo podigli 13 hektara gale, znači novih nasada, to su suvremeni nasadi, na 43 hektara jabuke i ja očekujem za par godina 2000 tona jabuke, ugra prvoklasne jabuke. Nema predaje, iako je loše stanje u državi, iako i radnika će možda nedostajati, idemo dalje, nećemo se predati. Znači, te površine koje sad imam, nećemo ostati na tome, sad se na proljeće ili sad na jesen, još se podiže 10 novih hektara nasada. Odakle taj toliki optimizam u ovom sveopćem pesimizmu? Pa evo, uvijek imao 100 ljudi, jedan je čudak, to sam vam ja. Ove 2018. godine na tržište bi trebalo plasirati oko 1000 tona jabuka prve klase. Iznimno se pazi na berbu i ona mora biti kvalitetna.
možete do berbe imati savršenu jabuku i u berbi napraviti velike štete. Znači, berba mora biti vrhunska i po tome smo jako poznati da imamo kvalitetnu berbu, a i sam kupac odmah to prepoznaje. Moraju se polako stavljati, ne smije biti udaraca. Da ne ide puno neke druge klase u prvu klasu, mada je ni nema, ali nastavimo da skoro nema ništa druge klase u prvoj, jer sam taj boks mora ići u komoru i on se mora čuvati. U Hrvatskoj je pod nasadima jabuke oko 5000 hektara. Ove godine očekuje se urod veći od 110 000 tona. Probleme predstavljaju skladišni kapaciteti. Ukupno je 162 000 tona skladišnih kapaciteta za skladištenje voća i povrća. Na jabuku otpada 65 000 tona, skladišti se 60% ukupnog prinosa. Problem su te velike hladnjače, prvo nedostatak, drugo dosta su daleko, mene sam trošak transporta jabuke košta oko 20 lipa po kilogramu za Zagreb. Tu u Slavoniji nemamo ni jednu veliku hladnjaču da to privremeno makar da se smjesti. Onda problem vam je u tome što ta količina jabuke kod nas, što je 110 000 tona što će roditi, je sasvim dovoljna za naše tržište. Jer kod nas je kupovna moć dosta još uvijek slaba i ljudi nemaju naviku jesti jabuku. I u tome problem. I problem je u tome što puno sad iz početka dosta loše jabuke dolaze na tržište i onda mi koji se bavimo s time intenzivno, znači profesionalno, malo u početku stradamo sa tom cijenom i sa tim samim plasmanom robe. Problem Kolić vidi i u velikom uvozu jabuke. Domaći proizvođač ističe mora biti zaštićen jednako kao što druge zemlje štite svoje proizvođače. Mi smo krenuli sa berbom Gale prije Njemačke jedno 10 dana i oni su otkupljivali dok nije počela kod njih berba. Kad je počela kod njih berba, stop, gotovo, više ne otkupljujemo. Imamo svoje jabuke i svoje trošimo. Tako bi trebalo biti kod nas. Nikakve zabrane, nego jednostavno velikim otkupljivačima nekako dati neke smjernice, jednostavno idemo potrošiti svoje pa ćemo onda kupovati. Što kupujemo tuđe, a nismo svoje pojeli. Evo, to je moj neki primjer. Smatram da je to najbitniji faktor u cijeloj toj priči. Znači, jednostavno pokušati na neki način, ja razumijem da smo mi u Europskoj uniji, da mi ne možemo više zabraniti, mi smo, kako mi izvozimo, tako se uvozi, ali nekako nekim dogovorom da se makar naša jabuka prvo počne koristiti. I onda kilogram te jabuke, jer bi jeli domaću i proizvedenu u svojoj zemlji, ne bi koštao malo bogatstvo. Pa zato što vam je trgovački lanac, vam je možda peta ruka koja je morala zaraditi na toj jabuci. Znači, ja sam prva, pa dok ja odvezem, pa tu se trošak stvori, pa dok se ona stavi u hladnjaču, pa taj hladnjačar mora zaraditi, pa mora zaraditi opet one koji je vrati nazad u Slavoniju, pa onda trgovac i onda vam se tu dođe do te cijene, što nije realno. Ova jarminačka osim na domaćem plasirana će biti i van granica. Biće teško jer je ove godine rodila i na europskom tržištu. Cijena po kojoj se otkupljuje iz ovoga voćnjaka kreće se između 2 do 3 kune. No s obzirom da je riječ o kvalitetnoj jabuci, Kolićevi su uvjereni u dobar plasman. Ovaj rod sad prvi je dogovoren na domaće tržište, ali sad čekamo. Dosta je, Europa je dosta je rodila jabuka, Poljska je prepuna jabuke, tako da će biti pritisak s njihove strane da nećemo možda ove godine dolaziti vamo, ali evo, mi se moramo braniti svoje tržište i sa cijenom i sa kvalitetom obraniti prvenstvo na naše tržište, pa onda možda se negdje otići za Austriju i Njemačku, ali kažem da će vrlo teško ove godine to biti. Pa ja mislim da će biti. Eto, jedino malo ta cijena ove godine je upitna zato što je zaista jabuka rodila posvuda, ali valjda će biti dobro. Uvijek nekako bude. Kad je malo slabije rodi, bolja je cijena. Kad malo bolje rodi, slabija je cijena, pa to uvijek nekako jedno s drugim ide. Ja vam radim i bitno je samo da ja mogu platiti radnike i svoje troškove za sebe. Znači, ja vam ne gledam zaradu. Znači, u mom poslu ja osobno ne gledam zaradu. Meni je bitno samo da niko ne može uprijeti prstom da sam mu dužan. Nije lako, ali ovaj mladi voćar kada je krenuo u voćarski pothvat, znao je da put neće biti lak i da jedino poštenim odnosom prema svima u procesu možeš i uspjeti. Ja bih vam posadio još 30 hektara voćnjaka, podigao i tu satnicu rada i jednostavno tražim te fondove već par godina, ne mogu proći na ovim fondovima. Možda država smatra da sam ja dostigao svoj neki nivo, maksimum i da je to. Ja smatram da nije, da ovakvih nasada treba to biti. Imali smo nekada borince
1100 hektara, sad nemamo više borenice, idemo mi mali proizvođači se podići na neki 50-60 hektara i onda je to ozbiljna priča, ozbiljna proizvodnja i u samoj konačnici država od toga ima jako najviše koristi. Ovaj voćnjak je moje dijete, ja njega branim svim silama i on će funkcionirati dok sam ja živ. A Slavonija majka? A Slavonija nikad neću napustiti. Evo, to vam sve govori. Znači, koliko god je teško i bolje negdje možda, ali ovdje je srce i tu ću i ostati. Da se za Vinkovce naši i našu Vukovarsko-srijemsku županiju čuje, odnosno i za moju Jarmin, evo. To mi je, ono, to mi je neki cilj. Znači, nije mi cilj ovog posla biti bogat pa biti bolji od drugih, nego mi je cilj biti uspješan, znači biti nešto, da sam ja nešto proizveo. Znate, kad uđete u ove redove pune jabuka, pa ne znam je li ima sretni čovjek u Hrvatskoj. Sada trenutno od mene. Nakon uspješne berbe jabuka u Slavoniji, selimo u Moslavinu. Moslavački kraj, osim što je poznat po dobrim vinima, poznat je i po voćarstvu, osobito jabukama. Po jabukama je pogotovo poznato veliko ludinsko područje koje je u neka prošla vremena raspolagalo ogromnim plantažama jabuka. Kako bi pokušali vratiti taj sjaj, tamošnja udruga vinogradara i voćara posljednjih godina organizira manifestacija Jabuka Crvenika, a pozitivnu energiju na tom putu uljevaju im i novi ljudi na čelu Hrvatske voćarske zajednice. Područje Velike Ludine desetljećima je poznato po svojim plantažama jabuka. Premda ih je danas manje, još uvijek je ono nadaleko poznato po svojim nasadima jabuka. Ne čudi stoga što im se i dan općine slavi upravo u vrijeme kada počinje berba jabuka i kada se održava manifestacija Jabuka Crvenika. 14. po redu manifestacija koja obilježava početak berbe jabuka u Moslavini. Moslavina je poznati hrvatski voćarski kraj, svojevremeno je ovdje bio drugi voćnjak u Hrvatskoj po veličini, bivši PPK sa 350 hektara. Nažalost, danas to nisu ti hektari, ali bilježimo negdje oko 200-250 hektara samo jabuka. Kad tome pribrojimo područje Križa, Zagrebačke županije, pa Popovače, sve do Kutine, onda su to silni hektari. U Moslavini je tako sada sezona berbe jabuka. U tom kraju nju, na simboličan način, posljednjih godina otvara sisačko-moslavački župan Ivo Žinić ubiranjem prve jabuke. Ove godine početak sezone berbe jabuka obilježen je u voćnjaku Vrtova voća u Katoličkom Selišću u vlasništvu Branimira Markote, koji posljednjih mjeseci obnaša i funkciju predsjednika Hrvatske voćarske zajednice. Statistika pokazuje unazad nekog razdoblja, godinu, dvije, tri dana, da domaće tržište prepoznaje domaći proizvod i na tome treba raditi. A upravo će na tome raditi Hrvatska voćarska zajednica u nadolazećem razdoblju, s čim je vodeći čovjek te zajednice upoznao prisutne voćare na okruglom stolu koji se održava u sklopu spomenute manifestacije. Mi sada ćemo pokušavati promovirati taj domaći proizvod kroz sustav označavanja. To je opet jedna komplicirana metodologija koju treba se usvojiti, koju trebaju usvojiti nadležne institucije koje će zato davati certifikate. To trebaju prepoznati trgovački lanci. Trgovački lanci to žele. To je nevjerojatno, oni to žele. Na taj način privlače domaću klijentelu da dođe, jer kažu tu imate domaći proizvod. Vjerojatno svako od vas, nas, će prvenstveno kupiti domaći proizvod, ako je to zaista domaći proizvod. Da bi to zaista potvrđeno bio domaći proizvod, on treba biti uredno deklariran, što je posebna procedura, obzirom na probleme sivog tržišta. On treba biti sa određenim certifikatima, fitopatološkima i tako dalje, sljedivosti, na čemu određene institucije rade i to podržavaju. No, osim odgovornih institucija i na nama samima je da podržimo domaće proizvode njihovom kupovinom, istaknuo je Markota. Promicanje domaćeg voća tek je jedna od stvari na kojoj će raditi novo vodstvo voćarske zajednice, koje je posljednjih mjeseci imalo pune ruke posla. Nastojimo nastaviti rješavati stare i stalne probleme voćara. Oni su kakvi su bili, oni su nevjerojatno, oni su i danas, to su problemi kvalitetnog
uzgoja, to su problemi skladištenja, oni su problemi plasmana, oni su problemi rješavanja nezgoda koji se događaju u voćarstvu, kao što je tuča, mraze, ove godine to je promrzavanje u našoj regiji. Voćari su imali prigode čuti i što se očekuje od porezne reforme i oporezivanja, te od smanjenja PDV-a na svježe voće i povrće. U čemu smo intenzivno sudjelovali i nadam se da smo uspjeli napraviti da će se uvesti ta međustopa od 13%, koja će, nadamo se, imati sveobuhvatnije posljedice vezane za i proizvodnju, i promet, i prodaju. S druge strane, to je oporezivanje sezonske radne snage koja je bila izuzetno opterećena sa porezima i doprinosima. Nadamo se da smo to uspjeli, da će se to prepoloviti. Nadalje, to je problematika udruživanja proizvođačkih organizacija. Intenzivno radimo na tome da se zakonska regulativa tu pojednostavi i da se motiviraju udruživanje, da se motiviraju poljoprivrednici u svim sektorima, pogotovo u voćarstvu, na udruživanje. Problema je puno, čulo se od voćara. Svi oni pomoć u njihovom rješavanju očekuju od odgovornih. Ove godine voćare su posebno mučile dvije stvari: otkupna cijena te radna snaga. Odgovor na ta pitanja pokušao im je dati državni tajnik iz Ministarstva poljoprivrede Tugomir Majdak. Ove godine je, znači, nešto povoljnija godina za voćare, ali onda imamo i veći urod i s time nastaju problemi na tržištu, odnosno manje cijene. Danas je Hrvatska, kao i prije dvije godine također, dio zajedničkog tržišta Europske unije. Mi smo u međuvremenu donijeli naš zakon o nepoštenoj trgovačkoj praksi, odnosno suzbijanje istih, i on se primjenjuje od, znači, 1. travnja ove godine. Sukladno, znači, onome što se događa na tržištu, evo, idući tjedan, sukladno i ovoj berbi koja je u tijeku, ćemo obaviti sastanak sa trgovačkim lancima, sa dobavljačima, otkupljivačima, ali i s proizvođačima, kako bi vidjeli koji su problemi u provedbi zakona, na što se tuže proizvođači, kako bi, znači, našu proizvodnju na taj način zaštitili u skladu sa već spomenutim zakonom, odnosno kako bi naši potrošači imali kvalitetnu hrvatsku jabuku na svojim stolovima. Ovom je prigodom najavljeno kako je pri završetku nova strategija poljoprivrede i ruralnog razvoja, gdje će voćarstvo biti jedan od strateških sektora hrvatske poljoprivredne proizvodnje. To bi trebalo ići u prilog tome da Hrvatska ne ostane bez vlastite voćarske proizvodnje. Pekmezijada, slavonska alka, bacanje potkove, bučanje i pravi domaći pekmez, pripremljen na tradicionalni način. Sve nabrojeno moglo se vidjeti, probati, ali i doživjeti na 7. pekmezijadi u Dugoj Međi. Ova godina nije bila povoljna za berbu šljiva na domaćim voćnjacima, ali to nije spriječilo Udrugu hrvatskih branitelja dragovoljaca Domovinskog rata Duga Međa da i 7. puta zaredom organizira naširoko poznatu pekmezijadu. Prije 7 godina smo došli na ideju da malo pokrenemo i naše branitelje, i naše mlade, i našu djecu na zdravu prehranu, jedno druženje vani, da bar jedanput u godini se nađemo i da prezentiramo nekad što su radile naše bake. To se nekad radilo u kotlovima bez nekih aditiva i primjesa i sve, i to je bila zdrava hrana i bila su djeca zdravija nego danas. Bez aditiva od prave domaće slavonske šljive, pekmez je iz mnogih kotlića mamio mirisom, ali svaka ekipa ima svoje male tajne pripreme domaćeg pekmeza kakav su pravile naše bake. I puno, puno ljubavi, dobra ekipa i tu je savršen pekmez. Mora biti vrsta šljive koja nije, nažalost, ali onaj ko zna posao, on će to odraditi na svoj najbolji mogući način. To znači, mora biti konstanta temperatura. Mi radimo na drva, ekološki ima još jedni, ostala plin. Znači, to je to. Drugo, šljiva mora sazreti. Treće, ovi dodaci, začini se moraju pri kraju dodavati. A osim tajnih začina u domaćem pekmezu, svi željni rekreacije mogli su začiniti ovaj susret sudjelovanjem u sportskim disciplinama poput bočanja slavonske alke ili pak bacanja potkove. To je jedna od naših tradicionalnih okupljanja branitelja koje, eto, malo da se družimo već sad pod starijim godinama, koji
da se malo više susretnemo, da ne bude to jednom ili dva put godišnje, malo češće da se nađemo. Slaže se s tim i 100%-ni hrvatski ratni vojni invalid Domovinskog rata Franjo, koji se još prisjeća 13 ubodnih rana koje je zadobio u Četekovcu. No ovakvi događaji pomažu da se zaboravi, barem nakratko. To je stvarno lijepo. Lijepo i može se stvarno mi smo jedna ekipa Virovitičko-podravska županija, mi smo evo 2 godine bili prvaci u Visočkoj Kuglani. Okupljanje branitelja je lakše uz sportske igre. Posebice ove discipline koje su specifične za stradalničku populaciju, sami vidite da je onda odaziv puno veći. Odaziv mještana, branitelja i gostiju bio je velik usprkos lošem vremenu, a u spomenute igre i pripremu pekmeza nije nedostajalo ni drugih delicija. Moglo se ovdje kušati vojnički grah, kuhani kukuruz te razne domaće slatke i slane kolače koje se prave s pekmezom od šljiva. A upravo ovaj tek pripremljen poslužio je kao nadjev palačinki dugačkoj 100 metara. I to je dobro jer to je pokazuje jednu tradiciju, jednu kulturu u biti našega kraja, a prije svega pripravljanje zdrave hrane i pekmeza kako su to radili naši preci. Svi okupljeni slažu se u jednom, čuvati svoje u dobrom društvu uvijek je slađe, baš poput svježe pripremljenog pekmeza od šljiva, a najbolje ga je ove godine skuhao OPG Mirka Horvatina iz Duge Međe. U Rugvici, nedaleko od Zagreba, tradicionalno se organizira Dan polja kukuruza u organizaciji BC instituta. Prošle srijede imali smo priliku prisustvovati na Danu polja kukuruza, na kojem smo osim njihovih hibrida kukuruza imali prilike vidjeti i nove hibride soje. Prezentirati novosti iz programa oplemenjivanja kukuruza, hibride koji se već mogu naći u prodaji ili su tek u procesu registracije, bio je cilj još jednog Dana polja, poznatog proizvođača bilja BC instituta. Oplemenjivanje je kontinuirani živi proces, dakle stalno se radi, stalno dolaze neke nove ideje, tako da je vrlo bitno da poljoprivredni proizvođači i svi naši poslovni partneri mogu vidjeti tu jednu širinu ponude kada su u pitanju naši hibridi kukuruza. Mi smo ove godine iskoristili mogućnost i ovaj naš Dan polja da uz prezentaciju novih i svih zapravo hibrida BC kukuruza predstavimo i naše nove sorte soje. Dosadašnjim dijelom godine vodeći ljudi BC instituta vrlo su zadovoljni, a njihova očekivanja od jesenske sjetve nisu ništa manje ambiciozna. Očekujemo povećanje prodaje za 15%, tako da u konačnici očekujemo jednu dobru poslovnu godinu. Našli smo nova tržišta. Strateški cilj BC instituta je zadržavanje postojećih pozicija, tržišnih pozicija u Republici Hrvatskoj, jačanje u onim programima dakle, gdje uistinu ima prostora za napredak, kao što su pšenica, kao što je soja, kao što je uljana repica, i daljnje povećavanje izvoza naših kreacija. U ovom trenutku BC institut svoje sjeme prodaje na 21. tržištu. Posebnu pažnju prisutnih na ovogodišnjem Danu polja privukla je prezentacija mobilne aplikacije BC Agronaut, inovativnog proizvoda namijenjenog poljoprivrednicima. Zamišljen kao asistent u svakodnevnom radu poljoprivrednika, Agronaut odlikuje jednostavnost te maksimalna prilagođenost korisniku. Mi se trudimo u BC institutu, kao što smo inovativni u smislu stvaranja novih hibrida, novih sorata, jednostavno tako nuditi nekakve nove stvari. U ovom slučaju evo, to je dakle jedno novo tehnološko rješenje u vidu mobilne aplikacije koje stvarno omogućuje dakle poljoprivrednim proizvođačima i razne informacije. I ono što je najbitnije reći, ona je personalizirana, uistinu pomoć svakom poljoprivrednom proizvođaču i potpuno besplatna, znači dostupna evo već od 20. kolovoza, slobodno se može skinuti. Stručnjaci BC instituta posljednjih su godina oplemenjivački program u zadržavanje visoke kvalitete sjemena usmjerili prema prinosu. U FAO grupi 300 imamo jedan novi hibrid koji je se dokazao ovdje kod nas u našim pokusima i u susjednoj Mađarskoj, također je dao odlične rezultate, to je BC 323. Jedan moderan hibrid, nosi se sa svim hibridima u vegetacijskoj grupi 300, znači sa svim tim hibridima za intenzivan uzgoj, odlikuje se niskom stabljikom, odličnim prinosom, velikom stabilnošću i brzim otpuštanjem vode iz zrna. U 400 grupi imamo 424, već 2 godine za redom, to je naš najrodniji hibrid u mreži naših pokusa koje provodimo na površinama naših proizvođača, znači u makro pokusima. I u 500 grupi imamo 525, hibrid jedne kombinacije, znači hibrid sa početka 500 grupe
koji će zadovoljiti i hibride, proizvođače na istoku zemlje, kao i ove na zapadu, gdje se sve više širi čak na naše iznenađenje. Vjerojatno je to razlog, jedna vrlo dobra kvaliteta zrna, kakva nije tipična za FAO grupu 500. A od novih hibrida istakao bi samo hibrid Instruktor, izuzetno ultramodern hibrid FAO grupe 400, koji se u sva ostala svojstva koje traže jedan modern hibrid, odlikuje je izuzetno kvalitetom zrna. Na Danu polja predstavljene su i nove sorte stranih žitarica, ozime pšenice, inače najzastupljenije vrste u Hrvatskoj, te ječma. Visok prinos i stabilna kvaliteta razlozi su zbog kojih su ove sorte našle put do poljoprivrednih proizvođača. U ponudi ćemo imati 4 visokoprinosne golice i 4 visokoprinosne brkulje. Što se tiče golica, tu je naša najraširenija sorta Becijanica i ove godine ćemo imati najviše u ponudi. Radi se o jednoj visokoprinosnoj kvalitetnoj sorti koja je unazad nekoliko godina se dosta proširila na tržištu cijele Republike Hrvatske, a evo šire. A što se tiče brkulja, tu će biti BC Ljepotica, naša nova sorta visokog prinosa, BC Lorena, nešto starija. Evo, proizvođači su dosta sjeli prijašnjih godina, a radi se o jednoj i visokoprinosnoj kvalitetnoj sorti, te nešto u manjim količinama će biti sjemena BC Bernarde i naše starije sorte Mihelce. Od ozimog ječma ove se godine ističu 3 dvoredna ječma, Gospodar, Vedran i BC Bosut. Jesenska sjetva s njima zadovoljit će i najzahtjevnije proizvođače. Imat ćemo 2 višeredna ječma, već dobro poznati svima favorit, i novi BC Srečko. Od ozimog tritikala tu je u ponudi BC Goran kao standard za tritikale u Republici Hrvatskoj više godina i BC Ranko. Dok će u ponudi ozime zobi biti već dobro smio poznata BC Marta i ozimi pravi pir BC Vigor. BC Institut potvrdio je i ovaj dan polja hibrida kukuruza, ostaje vodeći proizvođač i oplemenjivač bilja, tvrtka koja osluškuje i prati potrebe poljoprivrednih proizvođača. U idućim minutama vodimo vas u Zagorje, gdje se održavao Zagorski gospodarski zbor koji okuplja brojne OPG-ovce, proizvođače, ali i prodavače. Tamo smo i porazgovarali s nekima od njih. Na Zagorskom gospodarskom zboru u Krapini vidimo jedan štand na kojem ima zanimljivih proizvoda. Tu je bučino ulje, tu su razne vrste brašna. Na koji način proizvodite vi sve te svoje proizvode? Mi smo krenuli prvo s bučinim uljem. To je počelo kako je Zagorju, kako sam ja odrasao, na koruznom brašnu, na koruznom kruhu, žgancima koruznim. Tako smo dalje nastavili tu tradiciju. Kukuruz se sije domaći bijeli, domaći žuti. I sve zadnje vrijeme više ljudi, kud god odam po sajmovima, ljudi traže domaće to. Ili kupe u dućanu, to jednostavno napravio doma, ili za 5 minuta je gotovo ručak. Ovo se ipak treba pola sata domaće kuhati, napraviti, i kad se najedete toga, onda vas drži. Onda možete uzeti motiku i na njivu. Pa možemo reći zapravo da žganci s bučinim uljem su poseban specijalitet. Da, i pogotovo kad se pomiješa kukuruzno brašno s bučinim brašnom. Njega se stavlja 10 do 15% se miješa s njim. Pa dobijete finu aromu, fini šmek, saftni žganci budu nešto perfektno. Spomenuli ste bučino brašno. Na koji način se dobiva bučino brašno? Od bučinih koštica. Samelju se koštice i ona kad se istisne isto pogoče, pa se pomiješa zajedno i dobijete od toga brašno. No, evo, to je neke posebno fina aroma, fini šmek. Zanimljiv štand na Zagorskom gospodarskom zboru je i tvrtka koja proizvodi isključivo čvarke. Pa kako i zašto? Bavimo se proizvodnjom domaćih čvaraka i masti koje pripremamo na tradicionalni način kao što su radili naši pradjedovi i prabake. Isključivo ih radimo od čvrstog masnog tkiva, to jest od ležnog špeka, i pri prženju dodajemo mlijeko i luk koji čvarku daju prepoznatljiv okus i zlatnu boju. Kako ljudi reagiraju na vaše čvarke?
Pa oduševljeni smo. Evo, sve više nam je starije populacije i one najmlađe, što nam je isključivo drago. Naposle stariji kad probaju čvarak, veliju, to je pravi domaći čvarak kak je nekad bio. A i kad vidimo mame sa malom dječicom koje umjesto čipsa uzmu čvarak, oduševljeni smo. Inače, postoje, ono, recimo, čvarci, se, znaju se dogoditi da navuku vlagu i tak nešto. Kako to izbjeći? Pa mi svaki dan proizvodimo. Znači, naša proizvodnja radi, može se reći, 365 dana u godini i stalno imamo friški čvarak. I naši dobavljači dobivaju svaki dan friške čvarke. Imate vrlo zanimljive proizvode od ruže, pa o čemu se radi? Pa ovako, znači, proizvodimo ružin ocat. Ocat je od ružinih latica, znači samo ružine latice, nema baze nekog drugog octa. Ruže idu u vodu i uz neke sastojke još nastaje nakon 2 godine ružine ocata. 2 godine treba čekati? Da, 2 godine treba čekati. Ocat je jako zdrav jer ruže imaju puno eteričnih ulja i ova crvena boja u octu je od boje latice. Znači latice kad izađu iz tekućine, one su bijele, a ocat ostaje crveni. Zapravo, kakva aparatura je potrebna da se dobije takav ocat? Pa ne treba puno. Jako malo. Trebaju ruže, par posuda i malo vremena za to. Znamo da ocat se dobiva od alkohola. Znači, s tim ružama se nešto mora dogoditi. Tako je, tako je. U biti, do ruženog octa smo došli na taj način što smo pokušali napraviti sok od ruža koji se je prokiso. I onda, s obzirom da je moj sin kemičar, ja sam ga pitala: Gabriel, šta da radim, prokizo se sok. On je sok pomirišao i kaže: mama, pa to je odličan ocat. Rekao: dobro, super, Gabriel, uzmi to, nosi u laboratorij da vidimo šta nam taj ocat vrijedi. Onda kad su oni to malo pogledali, rekli su da je to odlično, da je ispalo nešto jako zdravo i ukusno. I tako smo i počeli sa ruženim octom. Koliko on ima kiseline u sebi? Nema puno, znači on je jako blagi i zato je dobar za salate, jer većina ljudi ne voli kiselo, nećete dobiti žgaravicu nikad od tog octa. I neće vam salatu, zelenu salatu pofuriti, znači dobit ćete onako finu, svježu, neće vam octat uništiti salatu, da. Slijedi agrometeorološka prognoza i savjeti stručnjaka o poduzimanju agrotehničkih mjera. Ostanite s nama. Sljedeći tjedan vrijeme će i dalje biti suho i razmjerno toplo. U unutrašnjosti uz rijeke i jezera moguće su jutarnje magle. Krajem tjedna doći će unutrašnjosti do pogoršanja vremena uz manji pad temperature i kišu. Na Jadranu će se zadržati stabilno suho i sunčano vrijeme. Minimalna temperatura zraka unutrašnjosti oko 13 Celzijevih stupnjeva. U planinskim predjelima oko 9, na Jadranu od 18 do 20 Celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna temperatura zraka unutrašnjosti na Jadranu od 26 do 29 Celzijevih stupnjeva. U petak će unutrašnjosti zahladiti, tako da će maksimalne temperature biti oko 25 Celzijevih stupnjeva. Kišu prognoziramo krajem tjedna u Međuriječju, Save i Drave, i to u prosjeku 5 do 10 litara na četvrni metar, te u Lici i Gorskom kotaru do 20 litara na četvrni metar. Na Jadranu se nastavlja suho bezoborinsko vrijeme. Srednja dnevna temperatura tla na 20 cm dubina u unutrašnjosti će biti od 22 do 23 Celzijevih stupnjeva, u Lici oko 20, uz obalu i na otocima od 25 do 27 Celzijevih stupnjeva. Na Jadranu će puhati slabi do umjereni vjetrovi zapadnog i sjeverozapadnog smjera. U subotu će na sjevernom Jadranu zapuhati jaka bura, koja će se brzo premještati prema južnom Jadranu. Temperatura mora od 22 do 24 Celzijevih stupnjeva. U unutrašnjosti na Jadranu prognoziramo od 7 do 10 sati sijanja sunca. Uvjeti za obavljanje radova na otvorenom i prikupljanje plodova na Jadranu će biti povoljni, a u unutrašnjosti preporuka obaviti što više poslova na otvorenom do petka. Bilo je to sve za danas, dragi gledatelji. Želim vam ugodan ostatak vikenda. Vidimo se idući tjedan u 11 sati. Doviđenja.